Svaka čast. Proljeće je novo ljeto, tako bismo mogli opisati današnji dan u većini Hrvatske, no posebno lijepo je naravno na moru. Naravno, za neke u Dubrovniku krenula prava turistička sezona, pa i sezona kupanja. Dubrovnik je u ljetnom izdanju, 20 stupnjeva u zraku i 16 u moru, za turiste je sasvim dovoljno za kupanje. A little bit cold, yes. I think it's 17 degrees or lower. But you took a swim. Yes, of course. It's pretty great, yeah. You're going to take a swim? Eventually. It's not too cold for you. No, yeah, it's really warm, in my opinion. A na Stradunu sve polako počinje podsjećati na ljeto i gužve koje nas čekaju. Great to do it. I have sun. I'm fine. U skladu s temperaturama, najvažniji dodatak u šetnji Stradunom je sladoled, slastica koja je postala simbol inflacije u turističkom sektoru. Na Stradunu kuglica je i ove godine 2,5 eura. Jesu li cijene išle gore ovu godinu? Nisu. Cijene su ostale iste, kao i prošle godine što je bilo. Tako da sve stoji, za sad plaćemo i... From mango sorbet and vanilla. Did you say about price? Yeah, it's good, yeah. I cijena za zidine je kao i prošle godine, čak 35 eura u sezoni. I tako će biti i do studenoga. Vikend je. Dođu na domaći Splita, Zagreba, Osijeka, Rijeke, Istra i tako dalje. Zidine je glavna atrakcija, to nam je prvo odredište. Uzbuđeni smo. Service is beautiful. U Dubrovniku se odmara oko 10.000 gostiju. Najbrojniji su Britanci, a sve više i Amerikanaca. We're here for a couple of days. You know, spent some time exploring the old city yesterday. It's been wonderful. Beautiful, beautiful city. I think more crowded than we expected. Yeah. Definitely. S ljetnim redom letenja polako se pune hoteli, ali i privatan smještaj. Dubrovačka predsezona počela je bolje od lanjske, no izazov će biti srce ljeta. Tada nove rekorde nitko ne priziva. I idućih dana će biti toplo, ponegdje i vruće, a koji će grad ili mjesto sutra mjeriti 31 Celzijev stupanje vidjet ćemo u nastavku našeg dnevnika. A Osijek je ovog vikenda svjetsko središte gimnastike. U dvorani